I na taj način bismo im pomogli da se nose sa ekonomskim i financijskim, pa i socijalnim izazovima, okolnostima u kojima jesmo. Zajedničkim dogovorom, a na prijedlog predstavnika sindikata, ova odluka bi se već primjenjivala za plaću u lipnju, a bila bi isplaćena u srpnju. Dakle, neko ko danas ima plaću na temelju koeficijenta najnižeg, recimo 0,61, njemu bi sa ovih 100 eura porasla plaća, konkretno govoreći, skoro 20%, 18-19%. Kako bismo pomogli financijsku, materijalnu, pa i socijalnu situaciju brojnih zaposlenika u državnim i javnim službama. Mi smo na tragu takvog promišljenja i dobrog međusobnog razumijevanja dijaloga odlučili u idućim danima dogovoriti jedan memorandum o razumijevanju, čiji će rezultat biti donošenje odluke vlade o isplati privremenog dodatka na plaću za službenike i namještenike u državnim i javnim službama. To, naravno, moramo staviti u kontekst izrade novoga zakona o plaćama javnih i državnih zaposlenika. Taj novi zakon, kao što znate, je jedan veliki reformski zahvat na kojem radimo i u čije su radne skupine uključeni predstavnici sindikata već dulje vremena i koji će u sljedećih nekoliko dana biti objavljen u proces javnog savjetovanja. S obzirom da je smisao i cilj tog procesa da zakon stupi na snagu sa 1. siječnja, a da se nakon toga, na temelju tog zakona, donose dvije uredbe. Jedne kojima će se regulirati javne službe, a druga koja će se regulirati državne službe. Vjerujemo da će to uzeti nekoliko mjeseci. Dakle, od danas, pa do stupanja na snagu zakona, donošenja uredbi, a potom izdavanja brojnih rješenja ogromnom broju ljudi, mi smo zaključili da se trebamo voditi latinskom krilaticom bis dat qui cito dat, ili više daje ko brzo daje, a ovo nije davanje, nego ovo dogovor, to je vrlo bitno. Svi sindikati javnih i državnih službi iznijeli su problematiku koja se nalaze u fazi pregovora za gradske kolektivne ugovore, te smo svi pojedinačno istakli svoje zahtjeve koji smo predali bilo kroz gradske kolektivne ugovore, bilo kroz bilo koje razgovore sa resornim ministrima. Na intenciju samog premijera i želju da u stvari se više involvira u pojedinačne pregovore kroz gradske kolektivne ugovore, da uvidi specifičnosti svakog pojedinog sustava i da u stvari ima priču iz jedne i druge strane novčića, ne samo od ministara resornih, nego i od sindikalnih čelnika, i u stvari imali smo tada jedinstvenu priliku premijera upoznati sa svim izazovima koji nas se tiču, a i sa svim zahtjevima naših članova kroz pregovore za gradski kolektivni ugovor. Po meni jedno sveobuhvatno rješenje koje je, možemo reći, okrupnilo sve pregovore kroz gradski kolektivni ugovor. Donijeli smo rješenje koje je u smislu podizanja plaća prilično. Ono je ozbiljno, ovo nije malo povećanje plaća, ovo je veliko značajno povećanje plaća, ono koje je najniže plaće. Povukli smo na neki način i ovo što se razgovara na razini granskih ugovora, a i ono što bi se pregovaralo od 9. mjeseca u pogledu osnovice. Sve smo povukli ranije. Temeljem upravo socijalnog dogovaranja i samog pregovaranja, to isto će se primijeniti i na nečlanove sindikata, a ono što je najvažnije pitanje, da upravo ovakvom dinamikom i pristupom različitim kategorijama naših zaposlenika u sustavu javnih i državnih službi je, možemo reći i konstatirati, da su zadovoljeni uvjeti i naši zahtjevi, ne u potpunosti za neke kategorije radnika, ali ovako sindikalno da one kojima najmanje dobije najviše, je sindikalni pristup, tako da upravo ovakav dogovor danas je zadovoljavanje svih pojedinačnih zahtjeva kroz granske kolektivne ugovore.